Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav iz Studija 9 Hrvatske televizije. Ja sam Tihomir Dujmović, a ovo je emisija Iza zavjese koja nastavlja sa emitiranjem nakon blagdana i nakon kraćeg blagdanskog odmora. Moram reći da mi je na početku ovo sezonskog emitiranja osobita čast pozdraviti u Studiju Hrvatske televizije hrvatsku predsjednicu, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Poštovanje, dobar večer, gospođo predsjednice. Poštovanje, dobar večer i srdačan pozdrav svim gledateljima i naravno, kako je ovo moj prvi javni nastup nakon nove godine, htjela bih iskoristiti prigodu zaželjeti i vama i svim gledateljima svako dobro u novoj godini. Da, hvala lijepo. Prije svega pozicionirala Hrvatsku kao lidera, kao nekoga ko će sudjelovati u stvaranju politike, a ne da uvijek budemo reaktivni i da čekamo da neko nešto napravi, pa da se onda mi tome prilagođavamo. Prije nego što sam otišla na put, objavili smo da odlazim na službeno putovanje. Inače, usput budi rečeno, kad sam išla na privatna putovanja, i to smo objavljivali i uvijek sam to pokrivala privatnim sredstvima. Objavili smo, međutim, nismo objavili neke detalje. Zašto niste objavili detalje? To je ljudi zapravo najviše interesirano. Jednostavno zato što kad idete na takav tip razgovora, uvijek se nađe neko ko nije sklon Hrvatskoj i ko vam onda a priori želi osujetiti plan putovanja i osujetiti, odnosno minirati neke od sastanaka ili neke od ideja koje želite izložiti. Tijekom toga puta, dakle, od kako sam došla, dočekala me otpremnica poslova, Secret Service, naravno, i tijekom cijeloga boravka sa mnom je bio djelatnik veleposlanstva. Kako mislite djelatnik veleposlanstva? Nije bio veleposlanik? Ne, veleposlanik je u to vrijeme donio procjenu da je bolje da bude na godišnjem odmoru od 15.12. do 8. siječnja. Čujem da je u to vrijeme zapravo bio i sa svojom ženom u Briselu. Dakle, u to ključno vrijeme... Da dolazite tamo. U to ključno vrijeme, tranzicijsko, neko je trebao odraditi taj posao. Nekima se možda to čini nekonvencionalnim i neobičnim, međutim, uvjeravam vas da je danas doba moderne diplomacije 21. stoljeća, kada mnogi uzusi više ne vrijede, kad će ta diplomacija sve više biti personalna i personalizirana i kada će se puno više pitanja rješavati u domeni tihe diplomacije nego na nekim crvenim tepisima ili protokolarnim sastancima. Zadržao bi se još na medijima koji su vas uistinu dosta žestoko napali i kritizirali misteriozni put u Ameriku, kako su brojni pisali. Mediji su znali prešućivati putovanja Stipe Mesića, koja nisu bila uvijek do kraja transparentna. Ivo Josipović je imao sličnih putovanja, jedan dogovor sa Britanijom u kojem isto javnost ništa nije znala. Mediji su u svim tim slučajevima zapravo pokazivali jednu priličnu nezainteresiranost. Kad se radi o vašem putu u Ameriku, imam dojam da su svi skočili na noge. Kakav je vaš dojam u tom kontekstu? Prije svega moram kazati, kad je reč o bivšim predsjednicima, rekla sam na početku i ostajem pri tome, ja ih neću kritizirati, niti neću govoriti o njihovom radu. Gospodin Josipović i ja smo bili u predizbornoj kampanji, nakon toga smo podvukli crtu. Ja radim svoj posao dalje. Bez obzira što su obojica njih komentirali i kritizirali mene u javnosti ovih dana i ranije, na to se neću osvrtati jer imam svoju agendu, imam program, imam obećanja koja sam dala prema našim građanima i koje namjeravam izvršiti. Doista sam čula ovih dana, ne samo u medijima, nego i od novinara i od onih dobronamjernih koji su me zvali, da su se pričale svakojake priče. Mislim, slušajući ovo da sam trebala doći s državnim zrakoplovom, ogromnim izaslanstvom, na crvenom tepihu, prije svega trošiti državne novce za nešto što sam mogla odraditi sama s jednom suradnicom, ili pak u doba kad je gospodin Barack Obama još uvijek službeni predsjednik SAD-a, dakle, a ne dolazim njegovu posjet, to je potpuno deplasirano,
i ti samozvani stručnjaci za diplomaciju trebaju se doista probuditi i shvatiti da je ne samo 21. stoljeće, već da dolaskom Trumpa se otvara jedan sasvim drukčiji način diplomatskog djelovanja kojim se mi moramo brzo prilagoditi. Do takvih priča da sam otišla na nekakve estetske kiruške zahvate, a zapravo kiruški zahvati treba jedan na našoj diplomaciji, od kojeg jedan dio doista ne radi svoj posao. Kao što sam nebrojeno puta isticala, imamo sjajnih diplomata koji se jako trude, ali ima i onih i kojima nije mjesto u diplomaciji. Nadam se da će sljedećeg tjedna zajedno s premijerom i ostalima početi donositi promjene i reformirati tu našu diplomatsku službu. Ali da se kratko vratim na medije. Na državne medije. Sve ovo što se događalo, ja sam počela doživljavati iskreno kao mobbing. Dakle, sve nekakva afera za aferom koje nemaju smisla. Međutim, imam dojam zapravo da mediji žele meni nametnuti agendu ili da me žele zaustaviti u svojem radu. Imam dojam da dijelu medije i dijelu analitičara smeta ta nacionalna suverenistička politika koju vodim. Nacionalna suverenistička politika znači nacija kao Hrvatska, kao država, dakle kao članica Europske unije i NATO-a, ali država koja samostalno donosi svoje odluke o pitanjima koja su od nacionalne sigurnosti, koja su bitna za suverenitet Hrvatske, koja ima svoje oružane snage, koja jača svoje oružane snage, koji su prvi jamac naše sigurnosti, jer oslonimo se prije svega na sebe same, kao što smo vidjeli u prošlosti. A ovi napadi mogu me samo ojačati. Moja je životna deviza, što te ne ubije, to te ojača. Ja ću apsolutno nastaviti raditi sve što je u mojoj moći kako bih nastavila upravo takvu politiku koja jača Hrvatsku, koja jača položaj Hrvatske u međunarodnim odnosima, koja je usmjerena na rješavanje ključnih egzistencijalnih pitanja kao što je demografija, kao što je ostanak mladih, kao što je hrvatski ponos na sve ono što smo učinili, na sve one naše ljude koji su se proslavili u inozemstvu kao sportaši, kao umjetnici, kao inovatori, kao znanstvenici, da njih privučemo nazad da pridonose životu u Hrvatskoj. U jednom intervju ste izjavili da neki hrvatski veleposlanici ne promiču hrvatske nacionalne interese. Niste eksplicirali na koga mislite, pa evo pitanja barem o kojim primjerima se radi i o kojim imenima se radi. Pa imena vam neću govoriti jer to ne govorim, ne volim ni sa kime komunicirati preko medija na taj način. Svoje sam mišljenje iznijela i iznijeću ponovno i predsjedniku vlade i ministru vanjskih poslova. Primjer koji sam istaknula jednom u medijima je bilo pitanje koje je mene doista konsterniralo kad smo iz veleposlanstva u Beogradu dobili upit da je Srbijansko ministarstvo vanjskih poslova zatražilo od svih veleposlanstava da na dan domovinske zahvalnosti, pobjede i domovinske zahvalnosti u Hrvatskoj spuste zastavu na pola koplja i kad su oni pitali što da rade. Gledajte, mislim, kako kao hrvatski diplomat možete uopće postaviti tako pitanje, dovesti tako nešto u pitanje. A osim toga i ovaj imidž koji je Hrvatska stekla, nažalost, djelovanjem nekih političara u Hrvatskoj, a po potpomognutoj politikom susjednih država, posebno Srbije, koja bi se od toga doista trebala ustručavati o nekakvom ustaštvu u Hrvatskoj. Nažalost, to su zdušno podržavali i neki naši veleposlanici. Često optužbe o, po meni, nepostojećem hrvatskom fašizmu. Interesantno je da te prigovore i te optužbe i te uvrede stižu od trojice srbijanske države sa zanimljivim biografijama. Predsjednik srpske države je bio desna ruka neupitnom fašisti Vojislavu Šešelju. Predsjednik srbijanske vlade se šetao po okupiranim područjima i držao opet šešeljevske četničke govore. Ministar vanjskih poslova nije doduše četnik, on je bio intimni suradnik Slobodana Miloševića. I sad od predstavnika takve Srbije,
koja je legalizirala, odnosno rehabilitirala Draža Mihajlovića, pa i Milana Nedića, koji se javno hvalio likvidacijom Židova na početku Drugog svjetskog rata. Od takve Srbije mi dobivamo gotovo svakodnevno ili svaki tjedan porciju uvreda. Moje pitanje je do kad ćemo to tolerirati? Recimo, incident koji se zbio na domjenku Srpskog narodnog vijeća spada u repertoar tih uvreda, tim prije jer se zaboravlja da je tamo te riječi izgovorio izaslanik premijera Vučića. Dakle, ja odgovorno tvrdim i dalje da u Hrvatskoj ustaštva nema, niti fašizma. Postoje pojedini incidenti. Međutim, kad pogledate sastav Hrvatskog sabora, tu nema ni jedne parlamentarne stranke koja zastupa nekakvu fašističku ili ekspanzionističku politiku. Niti u Hrvatskoj postoje takve stranke. Za razliku od toga, u srbijanskom parlamentu imamo čim se 21 zastupnika koji tvrde da je zapadna granica Srbije na liniji Virovitica-Karlovac-Karlobag. I zato je čak i njihov predsjednik na jednom skupu u Sarajevu izjavio da je to legitiman politički program. Dakle, Srbija bi prije svega treba pogledati sebe i situaciju kod sebe. O tome sam dosta razgovarala i SAD-u s mnogim sugovornicima. Jer mi u Srbiji želimo imati partnera, ali iskrenog partnera s kojim ćemo rješavati otvorena pitanja, a do onih teških otvorenih pitanja još nismo ni došli. I ona će se pojaviti kasnije tijekom pregovora. Međutim, Srbija doista treba promijeniti u svoju retoriku jer to nikome ne pomaže i ako oni misle da će optuživanjem Hrvatske za ustaštvo prije ući u Europsku uniju, varaju se. Zapravo će izazvati kontrareakcije jer Europska unija je i ovako i onako zamorena proširenjem i ne trebaju im novi problemi i problematični primjeri. Srbija doista treba odlučiti gdje će ići, u kojem pravcu i to shvatiti i na taj način isto tako i raditi s Hrvatskom. Ja sam uvijek za konstruktivni pristup. Dakle, neću se vraćati u prošlost. Hrvatska je pobjedila u Domovinskom ratu. Oluja je bila legitimna operacija. Srbija, znam da to Srbija nikada neće priznati. Međutim, idemo dalje u tim našim odnosima i zbog toga sam i ja pružila ruku i s gospodinom Vučićem potpisala onu deklaraciju koja je za mene prije svega bila motivirana zaštitom hrvatskog naroda, hrvatske manjine u Srbiji, dakle u Vojvodini, u Beogradu i u drugim dijelovima Srbije i koja je bila usmjerena na to upravo da krenemo u rješavanje otvorenih pitanja. Jedno od najbolnijih je naravno nestale osobe, nestali branitelji iz Domovinskog rata, a bit će tu i težih pitanja. Ova politika da se Hrvatska obilježava kao ustaška država, da se Hrvatska obilježava kao problem država, usmjerena je upravo to na eskaliranje, na entu potenciju, kako kad dođemo do teških pitanja u pregovorima, a pojavit će se paralelno s pregovorima i pitanje granice, i pitanje arhiva i svega ostaloga, kako bi Srbija mogla reći, evo Hrvatska opet radi probleme. Međutim, nije niko toliko naivan. Osim toga, usto, to se ne smije zanemariti da postoji, dakle, ta politika i takva intencija. Naša diplomacija upravo treba raditi strpljivo na objašnjavanju koji su to problemi, koji su to kriteriji koje Srbija treba ispuniti i da je to nešto što je ispunila i Hrvatska i svaka druga država i da se bez toga ne može Europsku uniju. Dakle, mi Srbiju ne smatramo neprijateljem. Iako, kao što ste vidjeli, događaju se i vojne vježbe u Srbiji, nabavljeni su novi MIG-ovi 29 i tako dalje. To ćemo posebno komentirati. Kakav je vaš komentar svega onog što je izgovoreno na domjenku Srpskog narodnog vijeća? Slažem se s ministrom Štirom koji je to nazvao Miloševićkom retorikom. Mislim da je vraćanje na početak 90. godina doista kontraproduktivno. Neki su mediji spekulirali da sam otišla u Ameriku da ne bih otišla na domjenak SNS-a. To je apsolutno netočno jer ja na taj domjenak ne bih otišla u svakom slučaju. Zato što se on posljednjih godina pretvorio u politički miting koji je vrlo kontraproduktivan i koji umjesto da radi na zajedništvu i pomirbi radi na razdvajanju. Ja ću uvijek i vrlo rado bih bila otišla na svetu liturgiju u pravoslavnoj crkvi. Vrlo rado bih proslavila Božić s pravoslavnom zajednicom, ne samo srpskom, nego makedonskom, bugarskom i drugom koji dakle, žive ovdje u Hrvatskoj. Međutim, Božić je za mene obiteljski blagdan. Božić je za mene
blagdan mira, zajedništva, pomirbe. I održati takav govor na jednom domjenku, ja ne mogu vjerovati da to prije nije dogovoreno i da se nije razgovaralo o tome kakve će se poruke poslati. To je čista provokacija. Ali ono na čemu isto stojim, ja mislim da tu ne smijemo sa Srbijom igrati ping-pong. Mi znamo da smo pobjednici u ratu. Mi smo ti kao hrvatska država koja će osigurati prava, odnosno koja osigurava prava srpske zajednice i Srba u Hrvatskoj kao i svih ostalih nacionalnih manjina. I ne treba nam tu niko doći i soliti pamet, pogotovo ne na takav način i u situaciji kad imaju toliko toga za pomest doma. Je li bilo primjereno da domaćin reagira, obzirom da se radilo o jednoj evidentnoj uvredi zapravo Pa domaćin je trebao reagirati, međutim već se nekoliko puta dogodilo da pojedini srpski ministri dolaze u Hrvatsku i ponašaju se vrlo neprimjereno. Hrvatski ministri to nikada ne rade, jer to je prije svega stvar pristojnosti, pa i kućnog odgoja, rekla bih, a naravno i politike. Naša politika je politika ispružene ruke prijateljstva prema Srbiji, ali nećemo dopustiti niti da nas šamaraju, nećemo voditi verbalne ratove, ali ćemo čvrsto štititi svoje interese i ja ću u svakom svojem kontaktu, formalnom, neformalnom, bilo kakvom, objašnjavati što je to i tražiti od međunarodne zajednice da reagira i da u konačnici postavi samoj Srbiji pitanje pa kud vi to idete, koji su vaši ciljevi i što zapravo želite. Svim Srbima i svim institucijama u Hrvatskoj upućujemo poruku zajedništva, sloge i pojačane aktivnosti na ostvarivanju svoje misije i uloge uz obećanje matične države Srbije da će ih u svim problemima i iskušenjima, kada god budu ugroženi, braniti svim raspoloživim sredstvima. Svima još jednom uz tradicionalan božićni pozdrav, mir Božji, Hristos se rodi, čestitam praznik. Slične napade, nešto drugačije, ali ne manje oštre, doživjeli ste u Sarajevu, odnosno doživjeli ste iz Sarajeva. Čim ste progovorili o mogućnostima, odnosno o opasnostima sigurnosnih ugroza koji prijete Hrvatskoj iz nekih dijelova Bosne i Hercegovine? O čemu ste konkretno, na što ste konkretno mislili i o čemu ste konkretno govorili kad ste tad govorili o ugrozama? Stabilnost i sigurnost Bosne i Hercegovine iznimno je bitna. Iznimno je bitna za Hrvatsku jer Bosna i Hercegovina ulazi u naš meki trbuh. Dakle, stabilnost granice, stabilnost države. Osim toga, mi imamo odgovornost. Kao supotpisnica Dejtonskog mirovnog ugovora, tamo točno stoji da smo odgovorni za mir, stabilnost i sigurnost u Bosni i Hercegovini. Govorila sam prije svega o utjecaju trećih država, dakle koje nisu Bosna i Hercegovina ili Europska unija u koju Bosna i Hercegovina želi ući ili NATO ili susjedne države kao što su Hrvatska ili u konačnici Srbija koja isto tako su potpisnica Dejtonskog ugovora. Obratila sam se zapravo protiv okoštalih struktura jer imate ljude i te strukture koji godinama već blokiraju Bosnu i Hercegovinu na putu napretka, kako unutar države, ali tako i izvana, koji gaje predrasude prema nama, prema Bosni i Hercegovini, prema Srbiji i prema svima onima koji bi trebali zapravo sudjelovati u rješavanju stabilnosti i unutarnjem uređenju Bosne i Hercegovine. To nisu nikakva miješanja unutarnja pitanja. Miješanje unutarnje pitanje znači politički, vojni ili gospodarski pritisak u mijenjanju stanja ljudi itd. Međutim, svaka država danas mora biti svjesna
članica međunarodne zajednice, posebno kad ste kandidatkinja ili želite postati kandidatkinjom za članstvo u Europskoj uniji, da ste pod motrenjem ostalih država i da sve države imaju pravo komentirati sigurnosne i druge prilike u toj državi. Bosnu i Hercegovini želim sve najbolje. Doista želim da ta država što prije bude integrirana u zapadne integracije. Želim da život sviju bude bolji, a posebno ću se zalagati i boriti za konstitutivnu jednakopravnost hrvatskog naroda koji se danas osjeća ugroženim, bez obzira što neki to možda smatrali neopravdanima. Mi ne možemo otkloniti činjenicu da se ljudi tako osjećaju. Dakle, treba im pružiti potporu, treba ih osnažiti da je za njih ne samo Hrvatska, nego i međunarodna zajednica i da će se odnosi u federaciju samoj Bosni i Hercegovini uređivati upravo odlukom i razgovorom svih predstavnika svih triju naroda i ostalih građana Bosne i Hercegovine. Teze da je srpska komponenta već zapravo jednom nogom izašla iz BiH. Realno gledajući, Republika Srpska se ponaša kao zasebni identitet i gotovo kao samostalna država i mislim da ih treba polako vratiti na zemlju, jer Republika Srpska nije nastala 9. siječnja kako oni to slave taj datum, nego je nastala temeljem Dejtonskih ugovora. Dakle, onih 49% je tada kao entitet legalizirano Dejtonskim ugovorima 95. godine. Dakle, cijeli taj datum je zapravo ne samo veliki falsifikat, nego opet jedan veliki mit koji se stvara. I provokacija. I provokacija. Dodik je najavio neke daljnje referendume koji bi mogli destabilizirati dalje Bosnu i Hercegovinu. Međunarodna zajednica je reagirala, ali ne dovoljno čvrsto. I tu je upravo ono gdje su moji napori u međunarodnoj zajednici da se vrati pozornost na Bosnu i Hercegovinu. Dakle, da ne bude argumenata, joj, mi se sad nećemo baviti BiH zato što tu nije rat, imamo preča posla. Ne, idemo jednom napraviti nešto dobro i spriječiti potencijalne sukobe, bilo kakvih razmjena, potencijalne ugroze i raditi na tome da Bosna i Hercegovina ostane suverena, samostalna država s tim teritorijalnim integritetom koji ćemo štititi, ali opet ponavljam uz suverenu, konstitutivnu jednakopravnost svih triju naroda na cijelom teritoriju BiH, uključujući i Republiku Srpsku. Stoljeća su prošla mnoga, slobodno sad zboriš ti. U Hrvatskoj zemlji živiš i sa tim se ponosiš. E moj Franjo, svak se klanjo, svemu što si činio. Svemu što si činio. Oh,
zaplakale, sve su gore, od kad tebe više nema, ostala je uspomena.